Danas smo ovdje kako bismo poručili gradskim vlastima grada Zagreba da postoje bolje opcije od spaljivanja otpada i da se Jakuševec može zatvoriti bez spaljivanja. Spaljivanje je štetno i za okoliš i za zdravlje građana i niz gradova diljem Europe krenulo je zatvarati svoje spaljionice otpada, svoje energane, kako se spaljionice uljepšano nazivaju. Mislimo da tim smjerom treba ići i grad Zagreb i ne birati loša rješenja. Sada je prilika da grad Zagreb odabere rješenja koja su dobra i za okoliš i za društvo, a to spaljivanje otpada nikako nije. Ono što je grad Zagreb prošlog mjeseca predstavio javnosti jest sažetak studije izvodljivosti za Centar za gospodarenje otpadom. U sklopu tog centra odabrano rješenje za zbrinjavanje miješanog otpada jest isključivo spaljivanje otpada. Dakle, tamo su predstavljene tri varijante tehnologija i sve tri neminovno rezultiraju sa spaljivanjem otpada, što nikako ne možemo podržati. Postoji taj izgovor da se ta rješenja biraju zato što su primijenjena i u ostatku Hrvatske, međutim, nama je to neprihvatljivo s obzirom da spaljivanje otpada se napušta i od strane Europske unije. Europska unija više ne financira izgradnju novih energana na otpad. Sa druge strane, od iduće godine počet će se naplaćivati i emisije od spaljivanja otpada. Dakle, spaljivanje otpada postaje sve skuplje i to je ono što Europska unija nastoji poručiti, da trebamo spašavati resurse, a ne ih pretvarati u toksičan pepeo i u štetan dim.